večer, dragi gledatelji, vama pred malim ekranima, ali i našim cijenjenim gostima u studiju. Dobar večer, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji Sanitom Aktualno. E, u prvom redu želim vam sretan i blagoslovljen uskrs. Mi smo našu večerašnju emisiju odlučili posvetiti blagdanskom ozračju. Zato mi je posebna čast što je naš večerašnji gost profesor emeritus Tomislav Ivančić. Više u prilogu. Profesor dr. Tomislav Ivančić, jedan je od najuglednijih hrvatskih teologa i teološko-filozofskih antropologa. Od 1983. godine kanonik je prvostolnog kaptola Zagrebačkog. Papa Ivan Pavao II. imenovao ga je 2004. godine članom Međunarodne teološke komisije, a na drugi mandat iste komisije 2009. godine potvrdio ga je papa Benedikt XVI. Godina je 2010. imenovan je papinskim kapelanom s titulom Monsignor, a iste godine izabran je i za profesore Emeritusa Sveučilišta u Zagrebu. Područje njegovog znanstvenog rada su filozofija, teologija, antropologija, duhovna patologija i terapija te evangelizacija i etičko-moralna preobrazba društva – Osobito je uspješan u istraživanju čovjekove duhovne duše, njezine patologije i terapijskih mogućnosti. A poticaj za takvo istraživanje dobio je u praksi nove evangelizacije, čije je najprepoznatljiviji predvodnik. Osnivač je Centra za duhovnu pomoć i hagioterapiju u Hrvatskoj i u inozemstvu. Voditelj je izobrazbe i formacije stručnjaka na području hagioterapije i evangelizacije. Utemeljitelj zajednice Molitva i riječ, koja je odgovorna za hagioterapiju i apostolat evangelizacije. Dobro vam večer profesore Ivančiću. Hvala vam što ste večeras naš gost. Drago mi je da mogu se udjelovati sada za uskrs baš u jednoj tako lijepoj emisiji. Hvala vam. E, naravno, našim gledateljima ćemo pokušati odgovoriti na neka pitanja koje nas sve skupa muče i nas i koji jesmo vjernici i one koji to nisu. Recite mi, što je Kristov uskrs? Evo, razgovaramo na uskršnji ponedjeljak. Je li to isto kao kad je Lazar uskrsnuo? E, da, često ljudi ne razumije o čemu se radi kad se govori o uskrsu, o Kristovom uskrsnuću. Lazar je uskrstvo, mogli smo reći, kao da je klinički umro, pa bio ponovno oživljen, dakle reanimiran. Međutim, ono što se Isusu dogodilo, ne, to je produhovljenje čitavog njegovog tijela, ali čitavog čovještva u njemu. To znači, uskrsnuće je produhovljenje da, bi, da naše tijelo ima kvalitete ne više materije koja je ograničena na prostor i vrijeme, nego je neograničena. To znači istovremeno svugdje. Naše tijelo dakle, biva sposobno kroz materiju prolaziti kao što prolaze naše misli, naše riječi i tako dalje. Tako dakle, čitavo ljudsko tijelo može, može prolaziti kroz sve prostore gdje je a drugo, što smo tada zapravo spojeni direktno sa stvoriteljem samim sa Bogom, takozvani dionici božanske naravi. Dakle, ja nisam sam više čovjek koji je smrtan, koji poput životinja i biljaka je li mora ovdje neko vrijeme biti i nestati nego sam onaj koji zapravo sam sa stvoriteljem gotovo u istoj naravi zamislite da, da magarac ima ljudsku narav može govoriti misliti stvarati i zamislite sada da je jedan čovjek koji je daleko ispod stvoritelja jer on je stvorenje da on ima iste mogućnosti i sposobnosti kao stvoritelj e to je zapravo ono što nam donijelo uskrsnuće tijela kako mi to kažemo, ali zapravo je to uskrsnuće čitavog čovjeka. I Isus je prvi čovjek ljudske povijeste kojim se to dogodilo. Marija, njegova majka, je druga. Mi to slavimo na uznesenje Marijino, Veliku Gospu. A onda polako ćemo mi doći na recu jedan po jedan. Ali sve ti Pavo kaže, već imamo neke prvine uskrsnuća. Znači, mi već imamo uh -huh. neke sposobnosti kao kršćani, koji zapravo drugi, rekao bih, nemaju i e, koji bi trebali imati i zato daleko više možemo toga prepoznati i spoznati nego li drugi možda ljudi. Pa htjela sam reći znači da ćemo i mi jednom uskrsnuti kao, kao ljudi, jel? Pa to je budućnost zapravo ne samo nas, ljudi svakoga, nego čitave prirode. Novo nebo, nova zemlja. Kaže Sveti Petar u svojim poslanicama da će elementi ove zemlje, dakle fizikalni i kemijski elementi, će se rastopiti i da će nastati produhovljenje, dakle novo Nova zemlja, cijela priroda će biti s nama, cijela Hrvatska će biti s nama. Tako da na taj način je nešto prelijepo kad govorimo o nebu, onda nije to nešto strano, neobično, nije to nešto će nas na neki način prestrašiti i ovaj, uvesti u u, u nešto da da, da da se bojimo gdje smo, šta smo, nego to će biti nešto priroda. Ovdje već na neki način mi imamo već, posjedujemo nešto od toga što ćemo kasnije imati kao nešto svakdašnje, ali preporođeno, lijepo, bez patnje, bez boli, bez smrti, bez straha, bez ratova, dakle, će čovjek čovjeka ljubiti neizmjerno, gdje ćemo jedin druge, u druge imati povjerenja. To je lijepo i kad čovjek gleda u to, onda može puno toga izdržati ovdje na zemlji lakše je sve zapravo daleko. <laughs> daleko je lakše recite znamo li mi vjernici pravilno iskoristiti korizmu evo imali smo 40 dana korizme evo sad je uskrs, uskršnji ponedjeljak je kad se onako malo osvrnemo oko sebe jesmo li mi ovaj, svjesni toga i znamo li mi zapravo što je ta 40 dnevnica jel da, naime, Isus je 40 dana otišao u pustinju i tamo je gladovao. Drugim riječima, htio je tijelu pokazati da nije ono gospodar i njegove željice i strahovi, nego da je on gospodar i da tijelu treba slušati i služiti čovjeku, a ne gospodariti. Zatim su Izraelci 40 godina bili u pustinji da bi ušli u obećenu zemlju. I nama je to propisano već od početaka kršćanstva kao Uh, situacija u kojoj se nalazimo u proljeću svoga života i da uvijek iznova gledamo da li je njiva moje duše, moje savjesti, moga intelekta, da li je ona očišćena i da li je uzorana, da li se na njoj može zasijati nešto novo da izrastem kao novi čovjek. Jer dosadno je uvijek iznova biti isti čovjek ili još gori možda koji počne kasnije još javkati. Naprotiv, nešto je prelipo kad ste vi svake godine nov, nove ideje, nove misli, novu tvrtku, rekao bih, na novi način ljubite svoga bračnog druga. Drugačije odgajate svoju djecu. Imate uvijek nove i nove ideje, ali i nove, nove korake u životu. E, to znači zapravo već u koriz. Zato u mi znači prvenstveno ne dopustiti da naše željece našeg tijela, da naše užici nas e, zarobe onda nastaju ovisnosti o drogi, o cigaretama, o novcu, o ljudima, o karijeri i tako dalje. Čovjek postaje nečovjek, dakle, gubi svoju slobodu, a time nije sposoban činiti dobro, ne može slušati savjest, a time ne može slušati ni Boga, ne može slušati, dakle, ni druge ljude. On postaje siročak i to su najteže bolesti. Drugo, da čovjek se, e, ne smije se bojati svojih bolesti, strahova, patnje pa i smrti. E, jer kad ih se boji, tada postaje rob mu neko prijeti, jer će ono što od njega se traži. Ne nego naproti prihodi. Pa neka umre. Pa neka obolim. Pa šta onda ako me bude boljelo? Pa šta onda? Ti me dobio jednu sjajnu slobodu. Isus je to rekao. E, tko hoće za mno neka svaki dan prihvati svoj križ i neka ide za mno. I ako hoćeš ozdraviti od neke bolesti, najprije prihvati. Ona ti je prijateljica. Vidjet ćeš ti neke nove misli, nove ideje ali i će ti snagu da te ozdraviš. Jer dok god mi se bojimo, u nama je zlo i mi razaramo svoj mozak, kažu neuroznanosti, razaramo sebe i nesposobni smo zapravo dati svojem bolesnom dijelu svoga organizma da se ono muči da ozdrave. Tu su onda cijeli problemi. Dakle, korizma bi trebala dakle, ozdraviti nas da budemo gospodari sebe. A onda da imamo dobre odnose sa stvoriteljem. Jer od njega zapravo dolazi sve što nam treba što je dobro, on je izvor života. Jer čovjek nije sa izvorom spojen. Rijeka njegova života se pretvara u močvaru. Jeste li u odnosima sa vjernicima, jeste li imali osjećaj da su oni spoznali da je zapravo smisao korizme da čovjek ne bude zarobljenik svoga tijela. Je li mi kao vjernici s kojima se vi svakodnev, svakodnevno susrećete imamo tu vrstu osjećaja, ispoznaje da smo zapravo zarobljenici svoga tijela? Vrlo malo. Da pače suprotno. Da oni ne prestano mole, mole i mole. Pa i ako postoje samo da bi dobili još nešto za svoje tijelo. Da bi više zaradili. Da bi završili sretnu školu. Da bi oni bili zdravi. Da bi oni, ne znam, uspjeli naći sebi stan, dobar posao. Dakle, sve je konačno tijelo. I se završava tako reći u trbuhu umjesto da završe dakle, u duši, u intelektu, u novim spoznajama. Drugo što vjernici u korizmi previše se bave križnim putevima. Previše Isusa u križni put prate i onda što je još negativnije, žale Isusa. Umjesto da budu ponosni. Gle, Bog je išao za mene umrijeti. I umjesto da čuju kako on sam na križnom putu kaže onim ženama koji plaču nad njim, ne plačite nadamnom, nije ovo tragično da ja ovako trpim. Tragično je što vaša djeca ne spoznaju koji je smisao njihova života. Što ne znaju odakle su došli i kamo idu. I što ne znaju što bi trebali u životu napraviti veliko. I što su ovisnici o samima sebi, o svojim željicama, o, o ljudima oko sebe. Zašto stalno kažete željicama? Tako u tom umanjenom pa da ispadnu, obliku. Da ne ispadnu želje, jer željica je više obično. Aha. I onda ih ne vidimo. Ako kažem želje, to je nešto što onda čega čovjek svjestan i mm. onda toga donekle se može polako početi oslobađati. Spozna da ipak ne smiju ga želje voditi. Dok želice su ono male, malo, Sitne. možda malo cigarete, malo, malo ne znam, ovaj, kave, malo ovoga, malo onoga, malo igrica, malo televizije, malo slično. Čovjek se izgubi, više nema vremena za sebe, više ne napreduje. A bit čovjeka je razvijati se. On stalno, stalno raste. Od trenutka začeća, porođenja, čovjek se razvija, razvija. I ako sad zaboravi se razvijati, njega vrijeme pregazi. I onda doželjamo ovo što imamo sada u Hrvatskoj, dakle da smo nesposobni napraviti jedan novi iskorak zapravo u tome da uložimo sve snage u to da napravimo nešto u Hrvatskoj, nego štedi, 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 znači od onoga starog čega i tako nemamo još uzimalj da bi dobio zapravo sebe. Znači nema neke sebe. dodane vrijednosti, neke, neke, e, neke zapravo je, perspektive. E, tu je to zapravo gdje smo vezani zapravo uz nešto što razara naš mozak. I onda je mozak nesposoban zapravo vidjeti kamo treba ići. Recite mi, uf, kažete da je zapravo cijeli život borba između tijela i duha i da bi duh trebao nadjačati. Jesmo li mi kao ljudi sposobni da naš duh nadjača to tijelo i te kako vi kažete željice, jel to tako lagano u životu ili čovjek treba ipak imati neke predispozicije da bi se to dogodilo? Ili samo treba to osvijestiti na neki način? Pa treba istražiti uopće odakle to da naše tijelo vlada nama i da nam je ono strašno važno. Da mi tako reći 24 sata upotrebljavamo kako ćemo tijelo zadovoljiti da ima šta jesti, piti, obući se, dobar stan, da ide na šetnju, da ima ovaj onaj užitak ili da može dobro spavati. Stalno mislimo na tijelo i zbog toga patimo. Odakle to dolazi? Vidite, odatle što smo mi izbačeni, Ma, mi nismo u svom, u svom ambijentu koji je zapravo naš domaći, naš zapravo bitni ambijent. To znači, mi smo izbačeni iz raja, kažu nam, nam, te informacije Biblije. Prvi, petnaest pa ovaj redak 15 uh, uh, poglavlja Biblije, govore upravo o toj prapovisti čovečanstva. Mi smo izbačeni, zašto? Jer je grijeh u nama. A grijeh, šta je grijeh? Grijeh je zlo. A bit zla je da razara dobro. I neuroznanosti kažu, kad vi mislite negativno, kad vi govorite negativno, jer kad počnete činiti i željeti negativno, vi doslovno razarate stanice svoga mozga. To se točno može vidjeti. Čovjek koji je negativan, dakle u bilo kojem smislu, staru negativno misli, negativno očekuje. Negativnom raspoloženju. Ili ako je njegova okoliš da pače negativno, ako je ima imao to razoren je. I on je nesposoban zapravo biti duhovan. Njegov mozak ne može prenositi zapravo njegove misli, njegove čeže, njegovu savjest i tako dalje i dobrotu. I tijelo potpuno uzme maha i uzme vlast nad nama. I tada je to užasno teško. Isus kaže tko čini grijeh, je grijeha i samo nas Bog može osloboditi. A to je činjenica kad vi promatrate samo ovisnike, pa ne samo o drogi, uzmite samo o raznim igrama, o, o, o igrama na sreću i slično. Koliko ovisništva o alkoholu, to što čo vidite čovjek ne može, hoće, ne može. On bi htio biti slobodan, ne. Treba netko drugi. Treba jedna snaga koja će ponovno izgraditi mozak. I zato kad mi mislimo dobro i pozitivno, kad činimo dobro, naš mozak se rehabilitira. Ondakle Onda, ponovno ponovno dobiva one stanice koje prije izgubio. Ali profesore, puno mi se čini da je lakše e, e, misliti, misliti dobro nego danas živjeti dobro jer ljudi su dosta ugroženi egzistencijalno, imaju veliki problema i Možda je teško imati dobre, vesele, pozitivne misli kada je čovjek stvarno opterećen nekim, nekim um, najelementarnijim egzistencijalnim problemima. Ja ne govorim sad o toj nadogradnji o kojoj vi kažete uh, da je čovjek opsjednut, kakav će mu biti stan, kakve će odjelo imati na sebi, kakav će skupocjeni automobil voziti. Govorimo o najelementarnijim uh, potrebama čovjeka, a danas su one stvarno ugrožene u, u ovom modernom svijetu, a u Hrvatskoj na, na poseban način? Ma ugrožene su zato što mi neprestano i slušamo na radiju, u medijima, mi slušamo koga god se usretemo neprestano negativno. Zlo je, ne možemo, još što će biti od nas? Mi ne, i, I na taj način mi sami postajemo robovi tih misli da se zaista ništa ne može napraviti. Nama manjkaju mediji koji će pokazivati pozitivno da, kad ja počnem pozitivno misliti ja mogu izići iz toga, Ma ja mogu sam. U Španjolskoj su napravili, dakle, kad su vidjeli da se ne može sa bankama ni sa državom, dakle, ništa napraviti, da je napravljeno siromaštvo kao kod nas, onda se ljudi između sebe složili. Napravili neku vrste praktične banke. Ja tebi napravim, ne znam, kod vodovoda popravim, ti meni ne popraviš, ne znam, kod auta, ja tebi ovo, tebi ono. I izmjenjuju se napravili čitavo banke. Usluge, izmjenjuju Upravo da. to. Dakle, nemaju novca, ali zato znaju jedni drugima na ovakav način djelovati. Dakle, čovjek je uvijek inventivan, ali treba pozitivno razmišljati. Čim počne, on će izaći iz onog negativnog zla. Možete li, profesore, reći što znači pamćenje tijela? Takozvana e, epigenetika. Tako Možda je. da ljudima pojasnite to na jedan pristupačni na način. Da, Imamo na Hrvatskom čak prevedenu knjigu doktora Bauera, njemačkog autora, dakle, upravo neuroznanstvenika i biologa, koji je osobito radio na epigenetici. A epigenetika je znanost koja upravo proučava da je čovjek i rob ili slobodnjak svojih vlastitih misli, riječi, dijela i svoje okoline. Ono što moja okolina meni govori, to informira moj genom i moj genom zapravo naređuje mojim stanicama da tako rade i ja cijeli padam u depresiju ako su te negativne stvari. Ako su pozitivne, onda moj genom informira sve moje stanice pozitivne i ja postajem inventivan sposoban dakle razumski vidjeti tražiti nove ideje nove načine kako ću, sa, kako ću riješiti probleme postaje zapravo pomalo genijalan na udan Epigenetika je zapravo dakle znanost koja nas uči da mi sve što kažemo zapamtimo to znači ako ja govorim bit će dobro bit će dobro moje tijelo zapamti i moj genom zapamti i u meni se ta događa, cijeli moj organizam zapravo pravi neku vrstu, neku vrste dakle, jednog takvog skoka, moramo činiti dobro. Šef je naredio da moramo činiti dobro. Ako negativno, cijeli organizam razara. Poznato recimo da rak nastane temelj toga da je čovjek toliko negativno mislio, da je razarao ne samo svoj mozak, nego cijelo svoje biće, tijelo i sve. I da se starice tijela, jer one žele spasiti život, oni se bore protiv tog čovjeka i stvaraju takozvana divlje tkivo. Koje mi naravno operiramo, kažemo to je otekljena tako dalje, to je rak. A zapravo te stanice kažu, znanstvenici, žele pobjeći od čovjeka da spase život. Jer čovjek je zao i uništava svoj život. Tako da pamćenje tijela je nešto veličanstveno. Uzmite samo kako naučiti svirati klavir. Kad svira neko ko nikad nije stavio prste na tipke, nešto. Međutim, kad vježbate... Genijalno. Odakle mu te sposobnosti, ta brzina, ta genijalnost njegovih prstiju. Uzmite jednog Ne, za jedva zna udariti loptu. A kada on izvježba, dakle, naše tijelo zapamti sve što mi vježbamo. Zato su vježbe strašno važne. Ali vježbe ne samo tijela, nego Nevoj i našeg duha. intelekta također. Duha, našeg razuma, recimo. Naših pogleda, našeg razmišljanja, ako ja razmišljam dva dana dobro, pozitivno, men će te moje misli stvoriti nove genijalne misli. Otvorit će mi zapravo prozore za nove i nove rješenja i nove, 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 nove ovaj, programe koje onda mogu potrebiti za moj život. Tako da ta epigenetika je genijalna stvar koju moramo dobro zapamtiti. Sve što negativno govorimo upisuje se u nas. Sve što pozitivno govorimo upisuje se u nas. Čovjek je dakle uvijek plod i žrtva samoga sebe. Ako se odlučiš za dobro i tako govoriš, tebi će se događati dobro. Ako se odlučiš za zlo i prestano govoriš i mrmljaš, ti si žrtva samoga sebe. To je strašno važno danas znati. Znači, treba bi zapravo... Da bi dobro prevladalo u svijetu, ljudi bi trebali osvijestiti ovo o čemu smo jako, sad govorili. Jako bismo trebali medij, po medijima zapravo ne prestano ljude upozoravati. Ljude, ako hoćeš živjeti, govori o životu, a ne o smrti. Ako hoćeš biti zdrav, ne govori o bolesti, nego o zdravlju. Ako hoćeš uspjeti na fakultetu, u školi, bilo gdje, hoćeš imati zdravu djecu, govori djeci da su zdrava, da su dobra, da će uspjeti, da mogu. I ti u njih upisuješ da. ono što će polako izgraditi razice u njima. Ali, nažalost, zlo, zlo je dosta dominantno. Mi ne prestano zapravo produciramo zlo. Zašto? Jer to je situacija grijeha i svijeta. Svijet je čitav u zlu. Isus kaže da vlada knez ovoga svijeta, da je on došao istjerati ga. A knez ovoga svijeta upravo je onaj koji hoće da mi govorimo, mislimo i tako dalje. Da se ne prestano bunimo protiv zla, stvarajući još novo zlo onaj ne valja, ovaj ne valja, ovdje ne mogu, ovdje ne mogu. Ubijam sebe, čovječe, ti me ne rješavaš ništa. I tražimo drugi da riješe stvari. Ako ja počnem misliti dobro i pozitivno, to će prijeći i na druge, i na političare, i na druge znanstvenike, i na, za naše privrednike. To tako je kao dalje. neki val dobro. Sve tako je. O jednom čovjeku ovisi, znate, to, to je kao valovi koji ko idu, pokrene. idu. Dakle, kao ono kaže, ako jedan Ovaj, leptir negdje u Africi kaže napravi mali povjetarac, kod nas će biti oluja. To je dakle čisto fizikalno poznato koliko je malo potrebno da bi napravimo velike stvari zapravo. Da, zapravo vi ste na jednom mjestu i rekli da je nevinost je čovjek koji se nije dao zavesti zlo. Upravo to. To je prava e, Možete redinost. malo o tome, o toj nevinosti nešto kazati? Jer naravno ljudima nevinost odmah asocira nešto ovako laički, nešto sasvim drugo. da. Latinska riječ nevinost je in nocens. Noce ono cere znači škoditi. In znači ne škoditi. Dakle, inocent, in inocens, to znači nevin čovjek je onaj koji ne škodi sebi, ne škodi drugima. To je čovjek koji vjeruje dakle u dobro. A dobro, kažu filozofija i danas već i drugi znanstvenici, čak i neuroznanstvenici, je u dnu svega već je dakle stari Platon, grčki filozof rekao da je dobro da pače ispod bitka jer filozofi kažu, bitak je ono što je oduvijek nikad ni nastalo i nikad ne može prestati biti. Mi iz tog bitka nastajemo. Međutim, Platon kaže, još to ispod to, tog bitka je dobro. I kad kažemo da je Bog, Bog je ne, apsolutna dobrota, dakle taj bitak je osoba, ta dobrota je osoba i to nazivamo Bog, otac Sin i Duh sveti. I e, zato Bog ne može biti drugačiji nego dobar. Kad su Isusu rekli, dobri učitelj kaže, niko ni dobar, samo Otac nebeski. I prema tome kad ja činim dobro, ja se približavam Bogu i postajem, postajem, sposoban biti kao Bog. To je ta veličina. Prema tome, nevinost je dakle, u prvom redu to da ne škodim sebi, ne škodim drugima. To znači da vjerujem u dobro. A onda je nevinost kod nas nastala još u tom smislu da je to nevinost naše spolnosti. Jer spolnost je nešto zapravo što je tako fascinantno. Njom se stalno bavimo, sa njom dakle, zločasti ljudi iskorištavaju u medijima i drugdje, da bi ne znam ja što reklamirali ili da bi napravili zlo drugima, da bi nas uveli u zlo. Mislite neke Jer... proizvode reklamirali? To, ali ne samo to. Ako neko hoće razoriti neki brak, dovoljno je samo da o tome govori i da neko od njih upadne u razornu ovisnost o, o, o spolnosti, dakle, o seksu. Na zapad imate ljude ovisnike o seksu daleko više nego o alkoholu i o drogi i tako dalje. To je čovjek koji više bez toga ne može. Čovjek koji je dakle, postao totalno tijelo. Čovjek koji ne može u brak, ne može živjeti brak, ne može imati djecu, ne može odgajati djecu. On je siroče zapravo, totalno. Zato nevinost je, kažem, onda kad je neko uh, nije razorio svoju spolnost. Jer u spolnosti se rađa čovjek. Sjetimo se šta je to spolnost moje majke i moga oca. To je nešto najsvetije. Ko bi se od nas djece pokušao samo na bilo koji način narugati ili na bilo koji način negativno misliti o spolnosti majke i oca? To je svetinja. Tu sam izišao ja. I na to mjesto izlazi svaki čovjek. I kad smo tu dakle nevini, onda izlaze nevina i zdrava djeca. A onda su otac i otaci majka toliko vjerni jedno drugom, jer su nevini i čisti jedno za drugo onda ta spolnost, dakle, biva čista i oni nisu, nisu ovisnici o spolnosti. nego su total ovisnici jedno o drugom. Oni ljube jedno drugo. Oni jedno u drugom vide ti si ono što ja nisam i što ja čeznem da budem. Znači, zrcale Muž... se na neki način jedno u drugome. Tako je. Jer žena ima ono što nema muškarac. Muškarac ima ono što nema žena. Mi čeznemo jedno za drugim. I to je ta čežnja. A istovremeno mi jesmo u sebi muško i žensko. Ja sam od oca i od majke. U meni, su, dakle, jedan i drugi element. Ja ne mogu biti, dijete ne može biti odgojeno čestito i ne može zdravo odrasti, Ako je, i otac i majka ne, ne odgajaju. Je li čežnja važnija od ljubavi? Upravo čežnja i jest ljubav. Zašto? Šta je to zapravo zaljubljenost dvoje mladih osobito? To je zapravo e, mladom, u mladom dečku se rodi od puta ona čežnja. Ja nisam ono što je ona ona je genijalno, ja to nemam. A drugo, ja u svojoj biti, u stablu svoga života, jesam i muško i žensko. Ali ja vidim da je tamo ta ženstvenost od mene odvojena. I ja čezim se spojiti da bi bio cjelovit čovjek. Zanimljivo da Biblija kaže da je čovjek, da bi ovog stvorio čovjeka na svoju sliku kao muško i žensko i nazva ih čovjek. Ja sam cjelovit kao čovjek, ja sam potpun kao čovjek kada ja imam elemente žene, kada sam ja sa ženom i ja od nje primam, ja prihvaćam ono što je ona, a ona prihvaća ono što sam ja. I ona prihvaća moju, moju razumnost i nekako ono čovjek je muškarac kao takav, zapravo onaj koji ne prestano osvaja svijet. Dok je žena ona koja zapravo čuva ognjište, čuva srca, čuva život, ona je čuvarica života. Ona je intuitivna, ona zna što je život, ona zna biti nježna, tako da muškara se prestano bježi u svijet da ga osvaja, a onda se mora vratiti ženi, drugačije ne može. Dakle, čovjek je muško i žensko zajedno. Zato sam muškarac nije čovjek, sama žena nije čovjek. I zato od dva od deset muškaraca, sto muškaraca, ne može nastati ni jedno djete. Nema budućnosti. Od sto žena nema nikakva korist. A jedan muškarac i jedna žena, čitavo čovječanstvo, novi svijet, i zamislite, od njih, samo muškog i ženskog, nastaje dijete u kojima i muško i žensko. U curici je muško i žensko u elementu, dakle u biti, u, u, u odmah, dakle u njihovoj, tako reći, korijenima i stablu, a onda njihove grane su imaju muško i ženske cvjetove i onda čeznu da se spoje, da opet rode oni novo dijete. Jer muško i žensko tek kad se spoje, rode dijete i u dijete to vidi, pa to smo mi zapravo sjedinjeni, nas dvoje. To su to genijalne stvari kad se tako razmišlja i onda nevinost postaje nešto prekrasno. U djetetu ja vidim sebe, pa to smo nas dvoje zajedno. Ja i moja žena. Pa to je zapravo moja nevinost učinila. Gle novo stvorenje. Ali profesore, u zadnje vrijeme i neosporno da je sve veći, veći broj brakova koji se rastavljaju. Ljudi koji su, evo i nedavno sam negdje vidjela jedan prilog da je Crkva morala osnovati i u Đakovu ili, ili u Požegi, ne znam, te sudove ili Novi, kako se to ne, ne, sud, ne. Sude, ne da, da se ljudi žele rastati crkveno. E, znači da ipak je li vrijeme ili neki izazovi utječu na to. Ovo što ste vi pričali je stvarno idealističan pristup tome, ali kao da nas realnost i život na neki način ipak opominju. E, ja se pitam što je to život. Kad ja promatram sela, kad promatram moje selo, tamo jedva da ima jedna rastava braka. Vi ste iz Slavonije porijedno. Tako je, iz Davora. Ali kad ja promatram grad, u njemu 40, možda i više posto se rastavljaju. I kad dobro promatram zapravo gdje je razlog, u mom selu su gotovo 3000 ljudi, ali sve to ko je jedna obitelj, svi se znaju od početka. Svi nekako zajedno žive. Svi su uključeni jedni u druge u gradu su njih dvoje siromašni zajedno u jednoj kući u jednom stanu i onda oni su se zaljubili oni su zapravo jer zaljubljenost nije ljubav zaljubljenost to je da se meni netko sviđa oni se jedno drugom sviđaju i kad nestaje ono što se meni na tebi svidjelo to šta ćemo rastavit se na selu nije tako nego ti si osoba, ti si neko s kojim ja živim. Se to življava sasvim drugačije. U tebi ja nalazi svoju djecu. Žena ne može imati djete bez muža, muž ne može bez žene. Oni vide u djetetu sebe, vide svoj budućnost, zajednički posao, drugih cijene kao takve, kao obitelj. U gradu smo svi anonimni, izgubljeni. Grad je zapravo strahovito mjesto gdje se ljudi uh, izgube u svome moralu, u svome tijelu i svojoj duši. Više ne znaju tko su. Oni su njih dvoje samo zajedno. To je premalo. Još ako nemaju ni djeteta koje bi ih donekle sačuvalo, oni pate. I onda tu nastaje zapravo gdje počnu misliti pa mi nismo jedno za drugo. Pa ne slažu nam se narav. Rastave se. A onda se rastavljaju dalje sve više i više. Ali svaka rastava braka ostavi duboke, duboke rane. Jer mi smo jednom puta rekli da smo jedno za drugo. Mi smo se jednom puta voljeli, ljubili. Mi smo se zagrili. Mi smo htjeli roditi djecu. Mi smo svoju spolnost spojili u jedno. Mi smo postali jedan čovjek kao muško i žensko. Jedan čovjek, tako reći. I sad u jedan put se rastajemo. Što je to? To je kao da si raskolio čovjeka na pola. I to boli. Znam sve one koji su morali rasta u braka da živite, kako to duboko boli. Ali znam i oni koji su i otišli, koji su sami uzrokovali rasta u braka, kako na nekog neko vremena žele se vratiti, a više ne znaju kako. Boli ih. Vide da su napravili bol sebi pa i djecu možda koju su imali, da su napravili bol tamo kamo smo došli jer oni traže ljubav i nježnost, umjesto da ih znaju dati. Jer ljubav je davanje i primanje. I ako ja ne znam dati, ako ja ne znam sebe žrtovati da neko, za nekoga živim, ja ne znam ni primiti, onaj drugi ne zna za mene živjeti i mi se zapravo izgubimo. Tako da je grad zapravo Babilon, to je mjesto gdje su ljudi izgubljeni, gdje su anonimni. Kad se vi šećete, na primjer, Ilicom u Zagrebu, masa ljudi, udaramo se rukama, vidim, toliko puta moram dobro paziti da nekoga, da neko mene ne počkali i tako dalje. Idem i sve gledam kako se, opće ne pozvam, niko, niko. Neko padne možda tamo, neki siromah je tamo, neko tamo plače, niko ne gleda, juri, juri, juri. Grad je užasno mjesto. Grad je užasno mjesto za život. One, čovječenja. One čovječenja i za život svakako. Najgore, teško. Negdje ste rekli da teolog mora biti prorok. Zašto? Prorok je čovjek koji čuje stvoritelja koji ima, dakle, savjest i duh tako otvoren prema vječnosti, prema stvoritelju, da čuje koja je budućnost svijeta. I koji mu isto je duh tako toliko otvoren prema ljudima, supati s ljudima svoga vremena, da on čuje njihovu patnju. I onda on zna, on vidi šta ljudi čine ako čine zlo i zna šta će se dogoditi. I govorim, pazite, bit će to i to. I zato kaže, obratite se, bit, proroka je okrenuti ljude od zla prema dobru. I onda on gleda Boga i Bog mu kaže, reci ljudima to i to. I on viče, govori, a ljudi su već postali ovisni. Zamislite, ovisni, ovisni kao alkoholu. Zamislite, ovisni kao o psovki. Ovisni kao seksu ovisnika o igricama na sreću, ovisnika, ne znam ja, o, o, raznim drugim igrama i jelu i piću, to su ljudi zapravo s kojima ne možete računati više da mogu neko dobro napraviti. Oni su ovisnici o nečem drugom. I onda tu je duboka patnja zapravo u njima, ali duboka patnja i onima oko njih. Da vi zapravo doživljavate kako je taj čovjek nesposoban napraviti ono što bi trebao. On ne može čuti svoju savjest. I onda on osjeća kako mu je savjest razrovana. On osjeća da čini krivo. Osjeća da on nema prava na nebo. Da je njemu Bog dalek. Onda on i psuje Boga, i psuje nebo, i psuje ljude. I to je patnja velika. Te ljude treba žaliti, ne osuđivati. E, otac te hagioterapije. Što je to zapravo hagioterapija? Možete li ovaj, našim gledateljima to malo približiti? Pa grčka riječ hagiot znači svet. Terapija znači liječenje nazvao sam to svetim liječenjem ne zato što bi to bog liječio ili ne znam što drugo nego zato što ima u čovjeku nešto što je svetinja mi na primjer životinju smijemo ubiti mi smijemo rezati klasje voće i tako vočku isto tako sasjeći ali čovjeka ne smijete ubiti tad se zločine. i to ne samo za ljude neki način gotovo i neke životinje doživljavaju koliko je čovjek dragocjenost kad se pitam što je to u čovjeku, onda vidim ono, čovjek ima tijelo i psihu kao i životinje. Ali on ima duhovnu dušu koju životinje nemaju. On je osoba što životinje nemaju. Duhovna duša, što je to? Duhovna duša, pazite, mi imamo tjelesnu dušu. To je ona, dakle, duša koja naše tijelo oživljava, da tijelo normalno funkcionira i sve njegove, njegovi organi. Imamo psihičku dušu, gdje možemo psihički razmišljati, djelovati, govoriti. A onda imamo duhovnu dušu. Duhovna duša je čovjek. Dok tjelesna dakle, i psihička duša je nešto što smo dobili ovdje od roditelja. Mm -hmm. A duhovnu dušu u trenutku začeća, kaže nam teologija i Biblija, u trenutku začeća Bog udakne svakom čovjeku i sebe. Dakle, po tome što imam duhovnu dušu, ja sam božanski. I zato nikome ubiti ne smije. Najgori zločin jest ubiti čovjeka. I znam ljude koji su to činili, oni najgore pate. Znam ih i u Lepoglavi i drugdje. Dakle, to su teški patnici. E, prema tome, dakle, duhovna duša je zapravo čovjek. I kad duhovna duša, dakle, razmišlja, ona odlučuje ona je, ona je sposobna, dakle, biti slobodna, ali ona, ona hoće činiti dobro. Na njoj je moralnost. Duhovna duša konačno zna da je jedino ljubav prava i da je jedino kad se dajem, ja imam stostruko. Duhovna duša je ono po čemu sam čovjek čovjek, čovjek. Po čemu ja spoznajem stvoritelja jer sam od njega stvoren, dakle ja sam njegovu sliku. A po čemu postajem, po, prepoznajem cijelu prirodu i kemijsko-fizikalnu i onu dakle ovaj, biljnu, a onda i životinsku, a onda i ljude i anđeli i sve. Ja sve prepoznajem jer imam intelekt i razum, imam savjest, imam toliko sposobnosti dakle da mu to kao Bog razmišljati, misliti i stvarati. Čovjek je preveliko biće zapravo, božanski veliko. On sebi spaja zapravo i nebo i zemlju. On spaja ono što imaju i biljke i životinje i mrtva materija. A isto ono što imaju anđeli, dakle. A isto ono što ima Bog. Jer iz Boga sam izišao. Bog je udahnuo u mene. I taj dah je zapravo nešto što mene čini čovjekom i što mene čini Bogu sličnim i što me čini neizmjeno dragocijenim. Da ja mogu zapravo čitav svemir, imati u sebi, dakle, da mogu raspolagati s i sve spoznati, a istovremeno vremeno... A je te duhovne duše i terapije? Pa ja sam to nazvao hagioterapijom, dakle. To znači sveta terapija. Budući da čovjeka ne smijete ubiti. Tad ste zločinac. Životinju možete, biljku možete, niste zločinac. Jer one, one nemaju duhovnu dušu. One nemaju, dakle, tu osobnu dušu. One nisu osoba. One nemaju svoj ja. Svaki čovjek je ima svoje jasno, ima svoju osobnost i time je on vječan kao Bog. Bog ima svoje jasno i zato ja mogu razgovarati s Bogom. Sa životinjama ne mogu jer nemaju osobi, osobnosti. Sa biljkama ne mogu ni sa mrtvom materijom. Sa anđelima i Bogom mogu, sa ljudima mogu i zato čezem razgovarati. U tom kontekstu, dakle, govorimo da je duhovna duša stvorena od Boga i da je po njoj čovjek potpuni čovjek. I da u njoj je jedan cijeli organizam koji mene učini sposobni biti slobodan, spoznavati ono, dakle sve, stvarati i filozofiju, dakle ne samo prirodne znanosti. Da se ja sposoban, dakle, biti dobar i zao i odlučivati što ću biti. Da se ja sposoban ljubiti pa do smrti čak živjeti za drugog čovjeka. A da sam sposoban biti i zao. To je moja sloboda. I to je moja odlučnost što ću učiniti što ću sa svojom slobodom. Da sam zbog toga, dakle, ja onda jer sam slobodan, ja sam onda kriv ako činim zlo. A ja sam zaslužan ako čini dobro. Dakle, čitava ta čovjekova duhovna duša je zapravo ono po čemu je čovjek čovjek. Kad je Bog udahnuo besmrtnu dušu, a udahnuo u trenutku začetnja svakom čovjeku, tad je čovjek čovjek. I to je ono što sam ja zapravo napravio hagiju terapiju jer sam uvidio da mi liječimo rane tijela, to je dakle medicina, liječimo rane psihe, psihijatrija, psihoterapija. Liječimo čak rane i naše vjere odnosa prema Bogu, ali odnosa čovjeka prema čovjeku mi uopće ne znamo tko je to čovjek mi ne znamo koje su njegove patnje zašto čovjek čini zlo kako da može ubiti čovjeka kako da stvara ratove kako da čovjek može ljubiti da može život dati za drugog tko je to čovjek I vidio sam to uopće ne poznajemo a onda kad sam uvidio da čovjek neizmjerno pati i da sedamdeset posto Naših fizičkih i psihičkih bolesti ovisi o tome kakav sam ja kao, kao duhovna čovjek. duša, kao čovjek. To sam zapravo išao osnivati hagioterapiju i antropološku medicinu. Tad sam vidio kada čovjeka izliječim, ja mogu 70% čovjeka učiniti boljim. Znači 70% fizičkih bolesti ja mogu izliječiti ako liječim čovjeku duhovnu dušu. Znači njegovu savjest, ranjenost njegove osobnosti, njegova dostojanstva njegove inteligencije. A kako otkloniti tu ranjenost duše? Postoji čitava jedna lepeza dakle, tih ovaj, lijekova koje sam nazvao agioterapijskom dakle, medicinom i apotekom. Međutim, ono <clears throat> po čemu ja mogu liječiti to je odnos između dobra i zla. Ono po čemu ja mogu liječiti sve u sebi, to je dobrota. I upravo neuroznanosti, a još više zapravo znanosti ovaj medicinske, one znanosti koje, koje zapravo rješavaju pitanja ovaj u čovjeku gdje je dobrota i kako da čovjek čini dobrotu. Dakle, upravo te znanosti su sposobne da mi kažu da i pokažu kad čini dobro moj se mozak eh, dakle liječi, on se rehabilitira. Kad čini zlo, moj mozak se zapravo razara. I tu je zapravo upravo pitanje onda toga eh, dobrota i zla, kad sam ja zao, tada ja razaram čitavo svoje biće. Kad ja pacijenta uputim na dobro, da misli dobro, želi dobro, da on govori dobro i da on čini dobro, tada to ću vidjeti kako se on liječi. I to vrlo brzo. Dobrota je zapravo vrhunski lijek. Okrenuti se dobroti, vi zapravo postavite dobar. Pa vi zapravo ćete uništit farmaceutsku industriju, <laughs> šalim se. Pa znači, 30%. Posto, da, da mogu živjeti. Ali 70% uzimamo, da. To je bila jedna mala šala. Mm. Je li e, hagioterapija povezana sa religijom? Morate li nužno mm. biti religiozan da biste... Mm. Upravo ne. Hagioterapija je isto kao i medicina, isto kao i, i ova psihoterapija i psihologija. Ona je dakle potpuno ovaj, za svakog čovjeka. Ona je u ljudskoj naravi. Ona ne ovisi o odnosu prema Bogu, nego samo o čovjeku. Ovisi o tvoje savjesti. Ovisi dakle o tvome srcu i osjećajmi. Ovisi o tvom intelektu, o tvojoj razumu, o tvojoj dakle, slobodi, o od tvojim odlukama, i, i svemu dakle što je u tebi, ali ne o Bogu. Dakle, tu religija je isključena. I zato kad god činim dobro, to će se vidi stanice mozga se odmah rehabilitiraju. I tamo gdje je u meni bolest nešto razorila, to će se vidi kako to rehabilitacijom postaje iznova, iznova dakle, ovaj, osnaženo, iznova ja postajem zdrav. U tome je snaga da, dakle, onda i hagioterapije, da je uzela upravo od medicine, zapravo promatrajući osobito, osobito neuroznanosti koje govori o tome kako dobro i zlo strahovito odlučuju da li će čovjek biti zdrav ili bolestan. A onda osobito, osobito, dakle, jako važna ta nova znanost koja im otkriva polako da ako ne prestano činimo dobro, naše se zdravlje rehabilitira. I ako činim zlo, moje zdravlje se neprestano razara. Uzmite malo vode, vidim da, da vam je sušilo grlo, a jako je zanimljivo, baš ste stvarno do, dotaknuli smo se e, puno, puno, puno tema. Recite mi, moj vas, um, strah je znak duhovne bolesti na neki način. Kako bih rekla, isto tako imamo i druge osjećaje kao što su nemir, panika, očaj, svađa, škrtost, tuga, bestidnost. Sve to skupa, što to pokazuje o nama kao ljudima? E, strah je e, znak, znak dakle, da ja gubim život. Da sam egzistencijalno ugrožen. Da je negdje neka bolest u meni. I da dakle razaram svoje sposobnosti, a onda polako i čak svoj vlastiti život, tjelesni, a onda i psihički, pa onda čak i duhovni strah je zato simptom strah nije bolest strah je znak pazi razaraš sebe pazi počmi činiti dobro pazi dobro razmišljaj pazi dobro čini pazi dobro govori imaj pozitivne i dobre riječi tačeš ćeš spasiti sebe svoju dušu i svoj život dakle strah me upozorava da je tu negdje razaranje moje duše, moje savjesti. A onda kad se razara savjest, razara se zapravo cijeli život. Jer savjest mi kaže, ako činim dobro, raduje me. Jer tada ja obravljam čitavo svoje biće. Ali tad sam i sa stvoriteljem u vezi. tada sam sa ljudima u vezi. Či se ja dobar? Ja imam dakle komunikacije sa svima. Ali ako sam znao, sad kod mene bježi, tada ja ugrožavam druge ljude. Ako su druge ljudi zli, ja bježim od njih, oni ugrožavaju moj život. Prema tome, zlo je ono što zapravo, što zapravo ugrožava čovjeka u njegovoj antropološkoj dimenziji. I kad to prepoznamo čovjek koji misli zlo, on postaje rob toga zla i on sebe toliko razori, da on više ni sposoban ni studirati, ni raditi, ni ići u brak, niti nešto učiniti, on ne može ni planirati. On je jadan žrtva svojih vlastitih negativnih misli, riječi i djela. S druge strane kad se mi okrenimo dobru, tada nastaje čudesto dakle jedno, jedan preobražaj. Tad se kažu neuroznanosti, naše znanosti, naše ovaj, uh, naše neuro dakle sposobnosti, dakle neuroni sami, ali osobito naša, naš mozak u sebi, ali naše pozitivna misli, dakle naš intelekt se zapravo ponovno rehabilitira. On se reorganizira ovaj, samo vidite kako zapravo stanice da dr. Amen, na primjer, koji je napisao knjigu upravo o mozgu, liječenje mozga, upravo o tom govori kako se može mjeriti na aparatima da kad čovjek pozitivno misli, govori i čini kako mozak se obnavlja. Stanice mozga. Kad činimo zlo, kako se mozak razara. Jer čovjek biva nesposoban razmišljati, jer mi sve što razmišljamo, da, pravo, od mojih misli, dakle, od moga intelekta, ja moram, da bih mogao misliti u svome tijelu i u životu i prenijeti to ljudima moje misli, ja moram preko mozga njih prenijeti. I onda prenijeti u svoje riječi da ih znam izreći. Međutim, ako je moj mozak razoren negativnostima, zločinstvima, zlim, ako su oko mene bili ljudi koji su govorili negativno, činili negativno, ne predstavljam govorim da, da od mene nikad ništa neće biti, tada je mozak toliko razoren da on ne može prenositi više dobre i pozitivne misli. Mi zapravo postavimo robovi svojih vlastitih negativnih misli. Mi postajemo zapravo na taj način teški bolesnici. I zato je izlaz uvijek misliti dobro, govoriti dobro. Tako da moramo reći, nije to samo nešto moralno. Ja sam moralan česti čovjek ako čini dobro. Ja sebe činim najviše dobro kad čini dobro. Ja tad postajem zapravo sposoban da me niko više ugroziti ne može. Ne samo da ja obrađam svoje stanice i mozga i tijela nego ste najbliže ne, Bog zapravo. I, ali ljudi su tada oko mene, svi žele biti moji prijatelji. Ali stvari je životinje, priroda mi se primiče. Meni se uspijeva. Ali osobito čitav stvoritelj, Bog je sa mnom. Apsolutna dobrota. O tom ja sam. Gazda. Recite vi meni profesore, vaša predavanja su jako posjećena. Znam da imate predavanja u bivšoj kinoteci održavate četvrtkom, ako se ne varam, su ti vaši, ta vaša predavanja i ljudi dolaze. recite, jeste li zadovoljni odazivom ljudi? Je li oni prepoznaju ovo što, o čemu vi govorite? Ali na pravi način prepoznaju, ne u smislu da sjede slušaju na jedno uho da uđe, na drugo da iziđe, nego je li sa razumijevanjem shvaćaju to o čemu vi govorite? Imate li takvu percepciju? Da, da. ljudi dolaze jer su priučeni. Dvorana je uvijek prepuna. Ljudi sa strane stoje, ima ih vani koji moraju ostati. Se pitam zašto? <laughs> ne samo zato što je to novo, nego zato što vi čim slušate nešto pozitivno i dobro, vi postajete pozitivni i dobri. I vi doživljavate kako se vraćate kući obnovljenih stanica i da drugačije mislite i govorite, pa bar pola tjedna oni ostaju zdravi i to oni vide. Ja njih vidim na početku kad mi dođu u dvoranu. To su mrka lica, vidim to su izmorene, izmorene oči. I onda ja na početku imam bar jedan sat s njima razne vježbe, dakle, gdje im pomažem da se opredjele za dobro, za ljubav, za povjerenje. U dobro. I tada se vidi na njima kako se vidljivo mijenjaju. Ali onda oni mi govore sami kako su promijenili svoje međuljudske odnose. Kako se mnogi brakovi ponovno se spojili koji su bili rastavljeni. Kako se djeca vratila natrag. Kako su zapravo i prijateljstvo sklopili novo. Kako im uspjeva sada i u njihovom, njihovoj tvrtki. Kako u poslu imaju daleko više uspjeha, A onda kako se osjećaju sretni iznutra. Dakle, eh, hagioterapija upravo na tome gradi da je dobrota temelj svega što postoji. A koje vrste terapije poznaje hagioterapija? Imate nekoliko vrsta, dakle, koje sam, bar tri sam ovako grupacije do sada napravio, ali možemo napraviti iz njih onda još niz drugih. To znači lijekove nove. Prva terapija se zove egzistencijalna. Svi smo mi ugroženi jer ne znamo odakle smo došli na svijet i ne znamo kamo se ide sa smrću. I užasno se bojimo smrti. Svi smo mi ugroženi, svaki čas možeš potaknuti se, umrijeti, pasti. Možemo nešto krivo povesti, umrijeti. Dakle, mi se borimo za svoj život jer smo ugroženi. I upravo, dakle, taj osjećaj ugroženosti stvara u nama, dakle, osjećaj da, da smo mi egzistencijalno nesposobni sebi pomoći. To je egzistencijalno. Moja egzistencija je ugrožena. Ja gubim svoj život, a da ne znam zašto. Ja, s druge strane, ne znam zašto sam došao na svijet. Odakle? Prije sto godina me nije bilo. Zašto ja sad moram živjeti? Tko je to odlučio? Gdje je taj koji je odlučio? I sad oboljevam i moram umrijeti. Zašto? Ja ne želim umrijeti. Ja ne odlučujem o sebi. To su užasne patnje. A da ne govorim dalje. Dakle, cijela ta, ta, ta lepeza onoga što su zapravo egzistencijalističke filozofije svoje vremeno u prošlom stoljeću nam otkrile o patnji čovjeka i besmislu čovjeka. Drugo su onda takozvane bazične bolesti, A to su one koje mi doživljamo od trenutka začeća pa do četvrte godine života. To su odlučujuće godine. Dijete tada treba neprestano ljubav, ljubav, ljubav. Da mu se stalo tepa, govori, milo moje, drago moje, zlato moje. Jer ako da mu se poslije, da ljubav. Da se kroz to komunicira zapravo ljubav. Da ga mi simpatiziramo, da, smo, da sretište ono među nama, da uživamo što ono postoji. E takav čovjek u, toj, u tom dakle, optimizmu, u toj ljubavi može rasti sve strano. I treće su onda bolesti, onda i terapija, takozvani organske ja imam osobnost ali moja osoba moj ja ima niz drugih organa to je savjest to je život to je moj intelekt to je moj, moj razum to je moja svijest to je onda moja sloboda to je moja, moj, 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 moj karakter to je onda moja kreativnost to je moje pamćenje sjećanje to je onda vjera ufanje ljubav povjerenje dakle, u ljude to je bezbroj dakle oko trideset tih različitih sposobnosti imam ja u sebi kao osoba i to je sve dakle ono što mi zovemo duhovna duša. I kad vidimo svaki od tih organa može teško, teško se razboljeti, biti ranjen. Ali najteže su onda kad je ranjena moja osobnost, kad je moje dostojanstvo ranjeno, kad me roditelji nisu cijenili i poštivali. Kad me onda drugi počnu obecijenjivati, obespravljivati, kad drugi govore protiv mene, kad me javno dakle onda ozloglašuju, to boli duboko toliko da ljudi nisu sposobni više pojaviti se pred drugim ljudima, rade će počiniti samoubojstvo. To je teška patnja. I te, dakle, organske bolesti onda liječimo najprije, na najprije na osobnosti, a onda na savjesti, a onda na kreativnosti čovjeka. Jer kreativan čovjek ima smisao života. On zna zašto živi. Zna koje talente ima, koje sposobnosti i on uživa u njima da ih razvija. Ako ih nema, onda nastaje besmisao i samoubojstvo depresije naprijed onda, onda samoubojstvo dakle liječimo najprije to jer to troje najviše prouzrokuje samoubojstvo najviše tako ste kao osoba povrijeđeni i obezvrijeđeni to boli duboko recite profesore zašto netko ne vjeruje da bog postoji sasvim jednostavno postoji zlo i dobro u svijetu i ono što nam kažu neuroznanosti, zlo razara stanice našeg mozga najprije a mozak je dakle onaj koji nam prenosi sve ono što naše misli što, su, što u našoj duši se rađa misli osjećaj želje čežnje i mozak dakle ako je razoren on ne može prenositi i tada dakle jednostavno čovjek ne može razmišljati jer mi smo tijelo i duša i to je jedinstveno to se ne da rastaviti čovjek nije duša nego je tijelo i duša zajedno i dakle i ako tijelo, tijelo nema dakle više sposobnosti da bude prenositelj da transportira moje misle dakle, u moje tjelesno biće i psihičko biće, tada nastaje, nastaju dakle, te teške bolesti da čovjek više ne može prepoznati zašto biti dobar, zašto ne ukrasti nekome, zašto, zašto bi ja trebao biti, ovaj, raditi i tako dalje, mogu krasti. A onda ne može nispoznati da postoji stvoritelji Boga. Dakle, to su ljudi koji su zapravo bolesni i oštećeni u svome najprije mozgu, a onda u svojoj duši prije svega, prije toga. Jer duša je duhovna i taj duh se razara, jer duh je uvijek dobrota. I ako vi negativno mislite i drugo, taj duh se sve više i više one oštećuje i na taj način ne možete razmišljati zapravo. I razum i um ne mogu. I zato ne možete imati znanstvenika koji će napraviti velike stvari, a da je zločast. I s druge strane, ne možete imati pozitivnog, dobrog čovjeka, a da on neće napraviti velike stvari u životu. Recite profesore, dobili ste u Ludbregu zemlju svojevremeno za Međunarodni centar hagioterapije. Zašto to dugo stoji? Što se čeka? Gdje je problem zapravo? Evo sad malo pa, onako... Nama je biskup, biskup dakle, jer je u biskupi Varaždin na Ludbreg. To je zemljište, rekao neka nam župa dadne i neka nam grad dadne da bi, da bi cijelo ono svetište koje je zapravo osnovalo naša... Osnovalo naš sabor hrvatski. Da bi to zemljište, na to zemljište napravili nekako zgrade koje bi stvarali mir u onom svetištu kad ljudi dođu u svetište toga predragocjene krvi Kristove. I e onda smo mi prihvatili i onda smo dugo, međutim, dugo je trajalo taj razgovor sa gradom. E, grad najprije nije zemljište ovaj, oslobodio od niza i nije ga obogatio, dakle niz onih Uh, uvjeta, uvjeta, tako uvjeta, je, da. koje su nam potrebne da bismo mogli graditi. I onda nismo mogli mi ni kupiti i dugo se čekalo i čekalo. Tek sad smo izgleda na tome putu i na tom terenu gdje bismo mogli stvarati mogućnosti da da zapravo Ludbreg uspije u međuvremenu smo međutim dobili nove, nove mogućnosti recimo u lepoglav je onaj samostalno odvojen mm. od kaznionice i u njemu nam nudi se također je već puno toga obnovljeno puno bi nam dakle došlo to jeftinije da tamo odmah započnemo i da imamo čak stacionare da bi bolesnici mogli ostati tamo i da bi se moglo temeljito liječiti a onda imamo čak i nove mogućnosti recimo u senju tamo je bivše sjemenište prilično obnovljeno što bismo tamo mogli ići znači vi ne, ne idete u mirovinu pa ne samo u penziju jer mirovine znači mirovanje <laughs> ja više sada radim nego što sam radio kad sam bio na fakultetu i kad sam, kad sam doista bio u radnom odnosu profesore ivančiću puno vam hvala što ste bili večeras naš gost sat vremena je baš brzo proteklo Cijenjeni gledatelji, želim vam sretan uskrs. Hvala vam što ste večeras bili s nama. Moram evo na kraju emisije kazati da smo ovo divno, ovu divnu pisanicu dobili na dar od gospođe Nade Jambrek. Hvala vam puno. Vidimo se sljedećeg ponedjeljka Laku Noć.